To su koloidne ciste. Koloidne ciste su benigni tumori koji se formiraju u mozgu. Ciste se sastoje od tvari slične želatini koja se drži zajedno vezivnim tkivom prekrivenim stanicama. Točan uzrok nastanka cista nije poznat. Primarni simptomi povezani s cistama su glavobolje, povećana pospanost, mučnina, slabost, poremećaj i pamćenja i promjene osobnosti. Operacija je preporučeni oblik liječenja u većini slučajeva. Iako je sastav koloidnih cista dobro čudan, ciste su i dalje problematične. Kada se ne liječi, stanje može biti smrtonosno. Kako cista raste, može blokirati protok cerebrospinalne tekućine u mozgu. Ova blokada će onda uzrokovati pritisak da se izgradi u ostatku mozga. Kako pritisak raste, glava se povećava, a moza komprimira. Kao rezultat povećanog tlaka kraniuma, pacijent često doživljava nuspojave. Ovisno o točnoj lokaciji i veličini koloidnih cista, pacijent može osjetiti neke ili sve od sljedećih simptoma: glavobolje, povećanu pospanost, mučninu, slabost, poremećaje pamćenja i promjene osobnosti, da spomenemo samo neke. Liječnici mogu diagnosticirati da li pacijent ima koloidne ciste kroz kombinaciju prijavljenih simptoma pacijenta i kompjutorske tomografije, CT, i snimanja magnetskom rezonancijom, snimanja magnetskom rezonancijom. Kirurgija se smatra lijekom za koloidne ciste, a neuspjeh uklanjanja blokada može dovesti do iznenadne smrti za pacijenta u prošlosti je ekstrakcija koloidnih cista bila rizična procedura koja je uključivala izvođenje kraniotomije tijekom kraniotomije kirurg bi uklonio dio lubanje da bi došao do cista s pojavom endoskopske neurokirurgije kirurške methode su se drastično promijenile tijekom endoskopske neurokirurgije kirurg napravi malu inciziju u kosi i zatim umetne endoskop Usisni kateteri se zatim koriste za iscrpljivanje želatinozne substance u cisti, vanjska stijenka ciste se uklanja i električna struja se uvodi u regiju kako bi se uništili ostaci. Kirurški postupak za uklanjanje koloidnih cista s endoskopom obično traje manje od sat vremena. Također, budući da se operacija ne smatra invazivnom, Pacijenti koji ne osjećaju bilo kakve komplikacije obično mogu otići kući u roku od nekoliko dana. Trajno ožiljke su minimalne i sastoje se od kratke oznake urezivanja koju pokriva pacijentova linija kose. Koloidne ciste su rijetke i čine manje od 1% tumora kojih se formiraju u mozgu. Osim toga, kada su ciste potpuno izlučene, stope recidiva su niske.